ispred katoličkog društva Ivan Antunović, koje je zajedno sa Hrvatskim nacionalnim vijećem i Zavodom za kulturu vojvođanskih Hrvata koordiniralo, vodilo ovaj projekat podizanja spomenika biskupu Ivanu Antunoviću. Jednako tako izražavam zadovoljstvo što je to zajednička inicijativa i današnje potpisivanje sporazuma nikako nije prvi korak u toj inicijativi ili u tome projektu, nego je samo rezultat već jedne višegodišnje suradnje koja na ovom projektu traje punih 5 godina. Sam projekat podizanja spomenika Ivanu Antunoviću jeste nastao prigodom obilježavanja 200. obljetnice njegova rođenja, to smo proslavili 2015. godine, i već uoči te obljetnice Hrvatsko nacionalno vijeće uputilo prema gradu inicijalnu molbu da se dopusti podizanje spomenika biskupu Ivanu Antunoviću i grad je na tu molbu odgovorio pozitivno tako što je dopuštena lokacija za podizanje spomenika biskupu Ivanu Antunoviću pokraj katedrale Svete Terezije Avilske na mjestu gdje je do tada je upravo bilo vraćeno presveto trojstvo u centar grada, a onda bi spomenik biskupu Ivanu Antunoviću trebao doći na mjesto gdje ga svi mi pamtimo pokraj katedrale Svete Terezije Avilske. 2015. godine u dogovoru sa Hrvatskim nacionalnim vijećem i Zavodom za kulturu vojvođanskih Hrvata katoličko društvo je preuzelo koordinaciju toga projekta i osnovali smo odbor za podizanje spomenika biskupu Ivanu Antunoviću kojega su činili predstavnici 3 institucije i do danas, evo kroz ovih punih 5 godina, odbor je održao 14 svojih zasjedanja tijekom tog postupka izrade i podizanja spomenika biskupu Ivanu Antunoviću. Godinu dana kasnije, 2016. je potpisana također između 3 institucije izjava o partnerstvu. Iz tog razloga kažem kako današnje potpisivanje sporazuma nikako nije prvi, nego je jedan zaključni čin jedne prirodne i sadržajne suradnje kroz ovih punih 5-6 godina od 2013. kada je dopušteno lokacija, 2015. kada je osnovan odbor, 2016. kada je potpisana izjava o partnerstvu i evo danas potpisujemo onda sporazum kao jedan zaključni čin te višegodišnje suradnje. Kada smo počeli razmišljati o podizanju spomenika biskupu Ivanu Antunoviću unutar odbora, zasigurno smo se našli pred jednom nepoznanicom jer nikome od nas to nije postupak u svakodnevnoj uporabi jer se radi o projektu velike kulturne važnosti, izrada jednog spomenika. Tako smo unutar odbora, a na čelu se nalazi monsignor Stjepan Beretić, katedralni župnik, najprije počeli prikupljati informacije što i kako je potrebno učiniti i kako je najbolje doći do nekakvog idejnog rješenja. U tom postupku tražnje idejnog rješenja i odabira autora vodili smo se primarno stručnim i kulturnim kriterijima, nikako našim vlastitim idejama ili nahođenjima, nego smo slušali oni koji su upoznati, koji su ljudi povjesničari umjetnosti, već su završili određene akademske umjetničke studije. Iz toga razloga smo uputili četvorici akademskih kipara molbu da dostave svoje ideje, a to su bili Vid Vučak iz Zagreba, Bernard Pešorda također iz Zagreba, Ivan Duraković, konzervator i Vjekoslav Filipović iz Osijeka. Ova četvorica autora dostavili su 5 različitih ideja. Dakle, imamo 4 autora, 5 ideja, od kojih je bilo potrebno izabrati jednu da bi onda krenuli u izradu spomenika i postavljanje. A za odabir najboljega rješenja zamorili smo stručnu komisiju u sastavu sa docentom doktorom Goranom Kojundžićem, akademskim slikarom, grafičarom, rodom iz Subotice, živi i djeluje u Osijeku.
Potom profesorom Bejlom Durancijem, povjesničarem umjetnosti, svima nama poznatim ovdje u Subotici i danas već pokojni prije nekoliko mjeseci, također kipar Tibor Soroka. Njih trojica su dobili zadatak da između pet ponuđenih rješenja izaberu najbolje, bez da su znali anonimno tko je autor kojeg rješenja i naravno koje rješenje zahtjeva koju financijsku konstrukciju. Jako je zanimljivo bilo očiti, a naša molba je bila da izdvoje tri i da ih poslažu po nekom redoslijedu, kako su njih trojica, neovisno jedno drugome, samostalno, potpuno ne znajući tko je autor kojega i koliku financijsku zahtjevnost povlači, izabrali i posložili po redoslijedu tako da su dvojica iz te stručne komisije ovaj spomenik koji se sada podiže stavili na prvo mjesto, a treći je to stavio na drugo mjesto. Hoću kazati, njih trojica su izabrali identično dva rješenja, samo što su ih malo drugačije posložili. I onda smo mi unutar odbora za podizanje spomenika biskupu Ivanu Antunoviću, iako je to čak i moguće bio najzahtjevniji korak, u cijelosti uvažili mišljenje te stručne komisije. Dakle, uvažili smo njihov prijedlog, mišljenje, kako spomenik autora akademskog kipara Bernarda Pešorde iz Zagreba jeste najbolje rješenje, jer su tu ideju stavili na prvo mjesto od ponuđenih pet ideja. Nakon toga je, što smo izabrali, donijeli odluku o izboru idejnog rješenja za podizanje spomenika biskupu Ivanu Antunoviću, trebalo krenuti u postupnu realizaciju, što zahtjeva ponajprije sa strane odbora i sa naše tri institucije osigurati financijsku konstrukciju, i to smo podijelili u tri faze. Ponajprije izrada gipsanog odljeva, bilo je zanimljivo promatrati kako nastaje jedan spomenik. Druga faza jeste odljev u bronci i treća faza u izradi spomenika jeste postavljanje, ono za čega se, evo, nadam, spremamo kroz idućih mjesec i pol dana učiniti. U toj ta prva faza izrada gipsanog odljeva je bila učinjena negdje u jesen 2017. godine. Druga faza bročanog odljeva jeste bila učinjena i završena jesen 2018. proljeće 2019. da bi onda sada uslijedila treća faza, to je su građevinski radovi, fizički postavljanje spomenika i izvođenje tih radova. Odljev je napravila Livnica Antal ovdje u Subotici i što se tiče same inicijative postavljanja spomenika, trenutno se sada nalazimo u situaciji da je sve pripremljena. Spomenik je odliven u bronci, projekti su gotovi, financijska konstrukcija je osigurana i ako da Bog, podizanje spomenika bi trebalo biti 15. listopada, oktobra, 15.10. ove godine na blagdan Svete Terezije Avinske, a to je ujedno i zaštitnica grada Subotice i zaštitnica katedrale. Grad Subotica je nakon nešto dulje čekanja donio ove godine, kako je svima poznato, 28.5. odluke o podizanju tri spomenika u gradu Subotici, a jedan od ta tri spomenika jeste i spomenik biskupu Ivanu Antunoviću. Zahvaljujem za vašu pozornost, to je ukratko bilo, dalo bi se puno još o tome govoriti i svakako kasnije ostajem otvoren za vaša pitanja i dodatno.